Dok grad povećava broj upravnih odjela, županija ih smanjuje. Razlozi su sljedeći. Bolja koordinacija, malo smanjivanje troškova, racionalizacija osoblja, bez naravno otpuštanja i bez nekih revolucionarnih poteza. Branitelji, šport i školstvo donedavno su bili podijeljeni u različite odjele, a po novom će pravilu spadati pod jedan i to upravni odjel za društvene djelatnosti. Župan tvrdi, promjena je pozitivna. Očekujemo da će još bolje biti županijska administracija, da ćemo koordinaciju još bolje ostvarivati kroz kolegije. Već godinu i pol dana županija ima ocjenjivanje osoblja i dio plaće se isplaćuje kao redovna plaća, a dio kroz nagradu za uspješnost u radu. Da ćemo osigurati i još objektivnije ocjenjivanje. Novi ustroj ne znači nužno i manje zaposlenih, naglasio je župan, te pojasnio kako su pojedini pročelnici samovoljno napustili radno mjesto, dok je dio i na bolovanju, te ga je i to jednim dijelom motiviralo da krene u reorganizaciju. Da ne popunjamo po starom sustavu, nego da kroz novi ustroj dobijemo manji broj odjela, veće odjele, a i manji broj pročelnika. Novi pročelnici uskoro će biti poznati, a s radom počinju za 45 dana.